Pozdrav, ja sam Evo Inspektor Paul, u ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Audi A5 2020. godina sa nešto malo manje od 56.000 km. Motor je oznake 40 TFSI sa 150 kW i 2000 kubika benzinskim motorom. Od opreme imamo prednje stražnje LED svjetla, aluminijske naplatke sa zimskim gumama veličine 17 cola te stražnje parkirne senzore. Pozorno ima ovo jedno sitno malo oštećenje koje je zabilježeno u fotografijama, te sa desne strane na desnom stražnjem blatobranu imamo također jednu malu sitnicu koja je također zabilježena. Vozilo od drugog vlasnika te servisirano u ovlaštenom servisu. Od strane neostara kontrolirano dijagnostičkim uređajem te uređajem za mjerenje debljine laka što se može provjeriti u našoj kontrolnoj listi. Vozilo je vrlo očuvanom stanju, urednom. Tu straga imamo naslon za ruku. Uredna unutrašnjost. Prtljažnik je elektronski. Ispod nam je set za krpanje gume. Također imamo tipku za elektronsko otvaranje gepeka sa 4 elektropodizača. Sjedala podesija po visini. Tempomat, kožni volan s komandama. Automatska klima, ali bez digitalnog prikaza. Imamo tu USB priključak. Ispod naslona imamo punjač za mobitel sa Type-C utvarom. Zaslon je na dodir. Vozilo je vrlo očuvano, uredno. Te ga možete pronaći na neostar.com portalu. I dogovoriti probnu vožnju gdje će vam Neo-inspektor pokazati vozilo i odgovoriti na sve vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neo-starovo jamstvo u trajanju od 12 mjeseci, te ne plaćate prinos vlasništva. Također moguća je kupovina putem leasinga. Za sve dodatne upite stojimo na raspolaganju. Lijep pozdrav!